Nalazimo se u centru Kaptol, prvom i najslavnijem pet friendly centru u Hrvatskoj. I pozdravljamo sve čitatelje 24 sata i portala 24 sata HR, kao i naše nove stranice Ljubimci na 24 sata HR. Kako ja redovito čitam 24 sata i to ujutro kad dođem u ured, to mi je ono prvo. I kažem da sam oduševljena doista sve više i više, posebno sada. I onda sam vidjela kako uđem i među kuće Ljubimce, to mi je moj svijet, kako bi rekla. I onda sam vidjela da će se ovo biti događaj. I to me ponijelo da se ja prijavim. I čini mi se da je i moja džekica sretna. Drago nam je da smo danas imali priliku upoznati i ljubimce naših čitatelja koji su se ovdje ušminkavali, oblačili u posebnu odjeću koju je kreirao Wow Design. Također pozdravljam i naše partnere iz tvrtke DigiD, zastupnika za EUKANUBU, čiju pomoć smo realizirali ovo događanje, ali i suradnju kroz nekoliko proteklih mjeseci. Pozvali smo iz 24 sata, ja se obično odazvam na ove manifestacije, pogotovo kad su glavni sponzori kuća koja se brine o mome bonda te EUKANUBA, tako da spojila se ugodno s korisnim, što se kaže. Inače, mislim, držim se uvijek one izreke što mi rekla moja pokojna majka, sine, bolje kad možeš i drugom pomoći, nego da ti tražiš da te drugi pomognu. Pa tako je, s obzirom da je isto humanitarna jedna akcija, odazvao sam se. Ovdje sam došla sa svojom kujicom Koni koja ima 4 godine i član je naše obitelji, zato što se ukazala prilika da na neki način podržimo, da malo podignemo svijest o azilima za pse, o tome koliko mi možemo učiniti da životinjama učinimo život boljim i da evo pomognemo ukoliko možemo. A jako je vesela atmosfera i mislim da je jedino na način da tim nekim malim koracima mijenjamo svijet oko sebe, da je u tome neka nada za svih nas. A odnos naš prema životinjama naravno pokazuje i naš odnos prema svemu u životu i prema ljudima. Ovo je inače pas Vasi, uzeo sam ga prije 2 godine iz Dumovca i rado se uvijek odazovemo na sve akcije koje su za dobrobit upravo tog skloništa ili bilo kojeg skloništa za pse. Ja mogu reći da mene moj pas nikad nije u životu iznevjerio, za razliku od mene koji njega jesam vjerojatno puno puta, jako je druželjubiv. Nije nikad još bio na reviji i ne voli se slikati i takve neke stvari, ali nekako smo se dogovorili da ćemo to danas obaviti za njegove nekadašnje kompiće. Portal 24 sata HR je odličan, upravo zato što će promovirati udomljavanje kućnih ljubimaca. I to je svakako podržano od strane Dumovca, mi smo ti prvi koji ih udomljavamo i kojima je to najvažnije.